Dobar dan svima. Danas ću podijeliti s vama jednu situaciju koju sam se zatekla. Kontaktirala me jedna majka koja ima dijete koja je u procesu dobivanja dijagnoze, riječ o autizmu. I ona me kontaktirala s velikom željom i nadom da ću joj ja pomoći da ona pronađe terapeute za svoje dijete. Što je naravno sasvim u redu i sad mi krenemo pričati dalje. I ono što ja zaista želim podijeliti s vama jeste ono što mi se vrlo često u 99,9% slučajeva kada krenem raditi s roditeljima i kada krenem raditi s njihovom djecom, što mi se dešava, a to je da roditelji misle da da će netko drugi riješiti većinu problema kada je riječ o djetetu s teškoćama u razvoju. Ja se apsolutno slažem da, ovisno o djetetovim potrebama, većina djece treba dodatnu stručnu pomoć i sa logopedima, i sa occupational therapy, znači s radnim terapeutima i s defektolozima. Tako da, apsolutno da, stručne osobe su više nego dobrodošle, ali ključnu ulogu u razvoju djeteta ima roditelj. I prije nego što bi uopće mogla se ostvariti ta jedna maksimalna pomoć terapeut dijete, mora se razviti odnos roditelj-dijete. Ta jedan, mi na engleskom to zovemo guiding relationship, znači jedna ta vodeća veza gdje roditelj vodi dijete, gdje dijete uči kroz roditelja. I sad ta majka koja mene kontaktirala, ona kaže meni, ali Andreja, kad sam ja njoj to objasnila, ona meni kaže, ali Andreja, ja ne mogu, ja sam se izgubila u toj cijeloj priči od kad su krenuli prvi znakovi, od kad on nije reagirao, prošlo je par godina između, sad ganjamo dijagnozu, toliko je vrata bilo zaključano i zatvoreno ispred nas. I toliko je to jedna velika borba, ja sam izgubila snagu, ni ne znam šta je to autizam. Tako da ja apsolutno razumijem to i zaista susrećem se s tim, kao što sam prije napomenula, svakodnevno, i zato i snimam ovaj video jer želim da me što više ljudi čuje koji imaju obitelji i djecu s teškoćama u razvoju. Ja znam, čujem vas, nije lako i niste jedini u toj priči, ali prije svega, prije nego što biste vi mogli preko drugih stručnjaka pomoći svom djetetu, vi morate napraviti taj korak sami. I upravo tu meni jako dobro sjeda RDI terapija ili intervencija, gdje sam ja pronašla da je to jedan fantastičan put za roditelje, gdje se roditeljima ponovo vraća snaga i roditelje se trenira kako, na koji način boraviti s djetetom, provoditi vrijeme, graditi jedno povjerenje, jedan odnos gdje dijete prati roditelja, gdje dijete reagira. I kaže meni ponovo ta majka, ali on mene u sve to ne doživljava, ne slijedi me, živi u svom svijetu, imamo vrlo često ispade nepoželjnog ponašanja, jako je puno iza svojih vršnjaka i tako dalje. Ona kaže, ja ne znam, ja ne mogu. I ja razumijem logiku roditelja, da roditelj prvo ide, ok, pomoći će druga osoba, ali i to je sasvim u redu, ali osim ti drugih stručnjaka koji će pomoći sat, dva, koliko traje terapija dnevno ili tjedno ili mjesečno, vi ste ti koji igrate ključnu ulogu. Tako da razmislite malo o ovim riječima koje sam vam rekla i zaista od srca vam želim da vam se vrati snaga u roditeljstvo i vi to možete. Hvala što ste me gledali, vidimo se uskoro.